Proširite vidike. Naziv je Erasmus Plus projekta razmjene mladih iz 4 europske države. Koordinator i podnositelj projektnog prijedloga je nevladina udruga Jablani iz Zagreba, a projekt financira Europska komisija preko Agencije za mobilnost i programe Europske unije. 36 mladih iz Poljske, Švedske, Portugala i Hrvatske boravi do 8. kolovoza u učeničkom domu u Dugoj Resi na razmjeni mladih kako bi poboljšali svoje socijalne kompetencije, ali i naučili nešto više o zdravom načinu života. Ideja je da se mladi dakle međusobno druže, upoznaju, postaju prijatelji, da postanu tolerantni, da predstave sebe, svoju kulturu, da nauče o drugim kulturama. I ovaj se projekt još bazira na demokraciji. Tako mladi ovih dana pohađaju radionice, uče kritičko razmišljati, imaju razne kulturne aktivnosti, volonterske akcije, odnosno koriste razne neformalne metode učenja. Onda ćemo još imati recimo simulaciju izbora, još ćemo imati nekoliko simulacija gdje ćemo pokušati mlade malo zainteresirati za politiku i za aktivno sudjelovanje u životu svoje lokalne zajednice. Na razmjeni sudjeluju mladi od 14 do 19 godina, a nekima od njih ovo nije prvi puta da su u nekoj stranoj zemlji i već su do sada naučili puno. Zaista mi se sviđaju ovakvi događaji i projekti i mislim da su korisni za moju budućnost, doprinose mojoj osobnosti. Uvijek je lijepo upoznat nove ljude. I uvijek naučimo nešto, naravno na kulturalnim večerima, nešto drugim ljudima, kako se ponašaju tamo, kakvu hranu jedu, što rade u slobodno vrijeme. I jednostavno to je jedna od rijetkih prilika gdje imam mogućnost upoznat ljude koje općenito ne bi upoznala. Mladi će imati priliku družiti se s nešto starijima, jer naime očekuje ih i posjet domu za starije i nemoćne u Karlovcu, gdje će se družiti sa štićenicima doma kako bi upoznali se s problemima starije generacije.